26. poglavlje Izgubljen na planini Hariken. Pjesma je završila, Billy Paul je nestrpljivo stao ispred svoje torte, udahnuo što je dublje mogao i puhao dok se svih 6 svjećica nisu ugasile. Isijavajući radošću, odmotavao je poklone. William Branham se smješkao, zadovoljan što mu sin uživa u rođendanu, zahvaljujući brizi Mede broj. Ona je ispekla tortu za Billy Paula i isplanirala njegovu zabavu s tortom. Želeći da taj dan, subota 13. rujna 1941. bude dan za pamćenje njenog malog štićenika. Do sada je Meda čuvala Billya Paula svaki radni dan skoro punih 5 godina. Njoj se činilo normalnim prirediti mu rođendansku zabavu. Međutim, nisu svi u zajednici gledali na Medinu i Billovu situaciju tako bezazleno. Mnogi su zlobnici širili zle glasine o tom mladom propovjedniku i njegovoj kućnoj pomoćnici. Bila su smetale te neprimjerene insinuacije na račun Medinog dobrog karaktera, međutim, mogao je razumjeti zašto su ljudi to govorili. Ona je lijepa mlada žena za udaju, koja radi malo što drugo u svom životu osim što mu pere rublje, čisti kuću i pazi na sina. Zaista nije bilo fair prema Medi što joj oduzima toliko vremena. Billy je odlučio da je za Medu bolje da joj da otkaz. Planirao joj je to reći jednog popodneva kada dođe po Billya Paula poslije posla. Ali kad god se pojavila prilika, ušutio bi. Kako reći ovoj nježnoj djevojci, koja se brinula za njegovog sina skoro 5 godina, da on sada želi novu dadilju? Nije se mogao natjerati, ali osjećao je da to mora napraviti za njezino dobro. Meda se morala osloboditi onoga što ju je privremeno povezivalo s njim kako bi mogla razviti doživotnu vezu s nekim drugim. Konačno je Bill smislio zaobilazan plan. Mislio je, ako pozove drugu ženu na spoj, da će Meda biti toliko ljuta na njega i sama dati otkaz. Ali nije bilo tako. Meda se uopće nije naljutila. Bila je povrijeđena. Plakala je danima. Bill se također osjećao grozno. Toliko je mislio na Medu i pokušavao napraviti ono što je za nju najbolje, a umjesto toga je sve zakomplicirao. Najmanje što ju je dugovao bilo je objašnjenje. Meda, zar ne vidiš? Oduzimam ti previše vremena. Ti si predobra djevojka da bi svoj život potratila na mene. Ali Bill, ja te volim. Uvijek sam te voljela. I što više, ti si jedini čovjek kojega ću ikada voljeti. Ja to cijenim, Meda, ja tebe volim. Ali znaš, ja ću živjeti kao pustinjak. Neću se ponovno ženiti, nikada. Pa kako da ti onda oduzimam vrijeme? To je bio argument kojeg Meda nije mogla prihvatiti. Kada se povukla u samoću, stavila je zatvorenu Bibliju na krilo i pomolila se. Gospode, ako ti želiš ovo, ne želim biti neposlušna tebi. A ipak volim Billa. Ne znam što napraviti. Gospode Isuse, hoćeš li mi pomoći? Nikada te prije u svojem životu nisam molila nešto ovako, Gospode, i nadam se da nikada više neću morati. Ali sada te pitam, kada otvorim Bibliju, hoćeš li mi, molim te, dati citat iz pisma kao smjernicu i utjehu? Zatvorenih očiju, otvorila je sredinu Biblije i stavila svoj kažiprst na sredinu stranice. Onda je pogledala. Prst joj je pokazivao stih u Malahiji u 4. poglavlju. Evo, poslaću vam proroka Iliju prije nego dođe velik i strašan dan Gospodnji. To je bio neobičan citat iz pisma za utjehu, pomislila je. Pitam se zašto Gospod? Onda se sjetila. Prije mnogo godina je stajala na obali rijeke, a Bill je bio u vodi i krstio kad se oko podneva pojavila zvijezda. Ona nije vidjela vatrenu kuglu jer je držala oči zatvorenima za vrijeme molitve, ali nikada nije mogla zaboraviti kako je čula glas da obznanjuje. Kao što je Ivan Krstitelj bio poslan da prethodi prvom dolasku Isusa Krista, tako si ti poslan s porukom da prethodiš njegovom drugom dolasku. Sada je shvatila zašto ju je Gospod dao baš ovaj citat iz pisma za utjehu. Evo, poslaću vam proroka Iliju. Meda je ustala i otišla svojim putem mirnog srca, uvjerena da će se ona i Bill vjenčati. Ni sam Bill nije bio daleko od istog zaključka. Jednog je dana poslije posla stao pokupiti sina od brojevih. Billy Paul se igrao u hrpi pijeska. Billy rekao, Billy, hajde, ideš doma s tatom.
Billy Paul je okrenuo glavu i pitao: "Tata, gdje je moj dom?" Bill se šokirao. Odnedavno je živio u maloj splav kućici usrednjenoj na rijeci, jer je mrzio biti u svojoj iznajmljenoj kući. Činila se toliko prazna bez Hope. Pogledao je svog 6-godišnjeg sina i pomislio: ako bi ga jednog dana vodili na električnu stolicu, mogao bi mi se okrenuti i reći: "Tata, da si učinio ono što te je mama tražila da učiniš i ponovno se oženio i napravio mi dobar dom, umjesto da me vučeš od nemila do nedralja, ne bi bilo ovako." Dok je Bill tresao pijesak s hlača svoga sina, pomislio je: Hope na samrti možda je bila u pravu. Te noći nešto trgnulo Billa iz dubokog sna. Dok je tiho ležao u mraku, slušao je valove kako nježno udaraju u njegovu splav kućicu. A tamo je bilo još nešto. Je li netko stajao taman s unutrašnje strane vrata? Od straha mu se naježila koža iza na vratu. Tada je Bill čuo dubok, zvučan glas: "Idi, uzmi Medu broj i oženi je 23. ovog listopada." William Branham i Meda broj vjenčali su se 23. listopada 1941. godine. Za bračno putovanje Bill je predložio posjet Niagarinim slapovima i nastavak putovanja istočno u sjevernu granicu Sjedinjenih Država prema planini Adirondack u gornjem New Yorku. Bill je nekoliko puta bio u ovim krajevima i tu je poznavao jednog lugara. Prije 2 godine su lugar Denton i on ulovili 3 medvjeda blizu planine Hurricane, blizu kanadske granice. Ako bude mogao ići u lov ovu jesen, Bill se nadao uloviti još jednog medvjeda, čime bi priskrbio obilje mesa da mu potraje tijekom zime. Medi se to činilo pametno. Znala je koliko su bili siromašni na početku svog bračnog života. Večerima je pomagala Billu brati borovnice kako bi zaradili dovoljno novca za ugljen za zimu. Osigurati se mesom bio bi dobrodošao prihod za njihov mali budžet. Bill je napisao: "Gospodine Denton, dolazim ovu jesen. Želim ponovno s tobom uloviti kojeg medvjeda." Gospodin Denton je otpisao: "Dobro, Billy, dođi. Biću u kolibi na kraju puta za planinu Hurricane." I napisao je datum u studenom. "Možeš mi pomoći ispustiti telefonsku žicu koju smo postavili ovo proljeće i zatim ćemo loviti medvjede." Na vrhu planine Hurricane bio je vidikovac. Tog je proljeća Bill pomagao lugaru razvući telefonsku žicu 8 km uz prugu koja je spajala osmatračnicu s kolibom na kraju puta. Treba će najmanje 1 dan za namotati tu žicu za zimu, ali se Billu to činilo kao pošteno oduživanje zato što ima privilegiju loviti s tako odličnim vodičem. Bill, Meda i Billy Paul su stigli nekoliko dana ranije. Lugarova kućica je bila zaključana, ali je tamo bila mala kolibica koja im je poslužila kao zaklon od vjetra. Iako još nije pao snijeg, činilo se da zima može početi svaki trenutak. Te noći temperatura pala ispod 0. Kako bi sačuvali da se Billy Paul ne smrzne na smrt, Bill i Meda su ga legli između sebe dok su spavali. Sljedećeg jutra je Bill rekao: "Znaš, draga, bilo bi lijepo kad bih ulovio velikog jelena za ponijeti kući s medvjedom. Ako danas bude mogao malo loviti, zasigurno ćemo si uhvatiti mesa za zimu." Pogledavajući na tamne oblake, Meda je pitala: "Misliš li da je sigurno ići bez lugara? Što ako se izgubiš?" "Ja da se izgubim?" Bilo je to bilo zabavno. "Nema šanse. Ja se nigdje ne mogu izgubiti. Meni je majka poluindijanka, sjećaš se? Imam dovoljno instinkta da uvijek znam gdje sam. Ja sam na svog djeda Harvija. Osim što je bio učitelj u školi, bio je najbolji lovac i postavljač zamki na jugu." Meda je popustila pogledavši ga pogledom: "Nisam baš sigurna." "Dobro, nemoj dugo, Bill. Zapamti, ja nikad prije nisam bila u šumi. Ne znam ništa o ovome." "Vratit ću se do 2 sata, obećao je." Prebacivši pušku preko ramena, krenuo je putem dok nije došao do mjesta koje je godinama bilo napušteno. Među panjevima i hrpom otpalih grana izraslo je novo drvo visoko oko 5 metara. Izgledalo je kao idealno stanište srna, izobilje hrane i dobro pokriveno. Bill je skrenuo s puta u smjeru šume. Sljedećih sat vremena je uočavao mnoge tragove srna, ali svi su bili oštri, što je označilo da su to tragovi laneta. Njemu je trebao jelen.
Kad je prešao greben i spustio se u sljedeći kanjon, Bill je čuo kako se nešto miče u grmlju. Ukočio se kao panj i slušao. Jasno je čuo kako nešto nogama drobi suhe borove iglice. Ne papcima, nego mekanim šapama. Zatim se to stvorenje preplašilo i pobjeglo. Bill je na trenutak vidio ogromnu pumu kako bježi u žbunje. Upro je pušku o rame, ali je velika mačka bila prebrza. Bill nije imao vremena zapucati prije nego li je nestala. Bill je pratio pumu 1,5 kilometra niz kanjon. Neko ju je vrijeme čuo kako se provlači kroz gusto grmlje, ali je uskoro mačka pobjegla toliko daleko da se Bill morao poslužiti svojim vještinama traganja gledajući tragove i savijene grane. Na kraju je puma skočila na ogromno stablo gdje je oprezno pobjegla kroz krošnje stabala. Bill je izgubio trag i odustao. Počeo se vraćati uz kanjon, ali se zaustavio kada je osjetio miris mužjaka medvjeda. Uzbuđeno se popeo strmim kanjonom u divljinu, prelazeći preko grebena i spuštajući se na drugu stranu. U nekoliko je navrata izgubio miris, ali ga je ubrzo opet namirisao. Došao je na ravan dio. Bill je nastavio hodati tražeći po tlu tragove, kao što su razvaljeni mravinjaci ili tragovi na stablima. Popeo se na vrh grebena i krenuo niz plitak jarak. Kad je došao do dna, miris mu je govorio da mu je lovina blizu. Bill je tražio među stijenama i usjeklinama dok nije pronašao medvjeđi brlog. Nije mogao pogriješiti jer su mu oči zasuzile od smrada. Pažljivo je prišao mračnom otvoru s napetom i spremnom puškom. Plitka jama je bila prazna. Bill je pogledao na svoj sat. Približavalo se 12:30. Trebao se ubrzo početi vraćati ako misli održati obećanje Medi. Nije mu bilo teško prekinuti lov. Sada, kada zna gdje je nastamba medvjeda, može se vratiti čim on i gospodin Denton završe demontažu telefonske linije na planini Hurricane. Penjajući se uz jarak, prošao je vrlo malo kad je vidio kako se s druge strane kanjona trese grmlje. Eno ga, pomislio je. Stavio je metak i mirno stajao. Umjesto medvjeda, na nišanu se našao veličanstveni mužjak jelena. Bill je nanišanio pušku i povukao okidač. Jelen se na mjestu srušio. Kad je Bill završio s puštanjem krvi i izvadio utrobu svojoj lovini, već je bilo prošlo sat vremena. Objesio je jelena ostražnje noge na stablo i krenuo što brže uz kanjon, koliko mu je dopuštalo žbunje. Primijetio je da se spuštaju oblaci. Već su prekrili planinu Hurricane. Pomislio je, morat ću požuriti, približava se oluja. Znao je, ako se spusti magla, da neće moći naći svoje oznake. Izgubio je 30 minuta neprestano tražeći mjesto gdje je ušao u ovaj kanjon. Stao se odmoriti, izvadio je maramicu iz džepa i obrisao znoj s lica. Ajme, ovo je bilo daleko, pomislio je. Nisam mislio da sam došao tako daleko. Ponovno je počeo trčati. Za nekoliko minuta je stajao potpuno iznenađen. Tamo je visio njegov jelen. Dobro, što sam napravio, promrmljao je. Negdje sam pogrešno skrenuo. Ali kako sam se okrenuo i vratio ovdje? Krenuo je ponovno misleći, ovaj put ću pogoditi. Nisam dovoljno obraćao pozornost. Užurbanim hodom je pažljivo tražio mjesto na kojem se spustio u strmu padinu. Oblaci su već bili u visini stabala. Postajalo je sve teže prepoznati bilo što. Nakon 40 minuta je došao na mjesto koje mu je izgledalo poznato. Uskoro je shvatio zašto. Na tom je stablu visio njegov jelen. Kad je Bill krenuo treći put, pomislio je, ne mogu ponoviti istu grešku 3 puta zaredom. Ali, nakon sat vremena, ponovno se našao kod svog jelena. Umoran i zbunjen, sjeo je da se odmori i dođe sebi. Znao je što se događa. Indijanci su to nazivali putovanjem u smrt, kada se čovjek izgubi u šumi i kružeći po istome umre od iscrpljenosti. Da je Bill bio u planinama sam, ne bi se brinuo. Jednostavno bi se vratio u taj medvjeđi brlog i pričekao dok se oluja ne ispuše i oblaci dignu. Čim bi njegove oznake bile vidljive, bilo bi jednostavno vratiti se u kolibu. Ali u trenutnim okolnostima taj je plan bio nezamisliv. Meda nikad prije u svom životu nije bila u šumi. Neće znati naložiti vatru. Ako se Bill ne vrati u kamp, ona i Bill i Paul se vrlo lako mogu smrznuti na smrt tijekom noći. Što više bojala se mraka.
Što da čuje glasanje životinje? Mogla bi pomisliti da je to on i početi ga tražiti i izgubiti se. Onda je Bill pomislio na pume kako se šuljaju blizu. Izludivši od brige, Bill je skočio i izgrebao se u žbunju. Ubrzo je stao i pomislio. Čekaj malo, Williame Branhame, što ti je? Jesi li poludio? Cijeli si svoj život bio u šumi. Znao je koja je najveća opasnost u ovakvim situacijama. Čovjek se prepadne i lakomisleno krene kroz šumu, a onda u proljeće netko pronađe njegove kosti na dnu litice. Duboko je udahnuo kako bi smirio napete živce. Moram se pribrati, pomislio je. Nisam se potpuno izgubio, samo sam malo dezorijentiran. Sve što moram napraviti je naći pravac. Magla se sada potpuno spustila i sve se činilo nepoznati. Kako bi situacija bila još teža, počeo je padati snijeg. Najgore od svega, sunce je zalazilo i brzo je padao mrak. Ako ubrzo ne pronađe put, neće ga uopće pronaći. Onda će tijekom noći svih troje umrijeti. Pokušavajući ostati smiren, Bill je pomislio. Ja se ne mogu izgubiti. Ja sam predobar poznavatelj šume da bih se izgubio. Razmisli na trenutak. Kad sam dolazio ovdje, vjetar mi je puhao u lice. To je to. Sve što moram učiniti je paziti da mi vjetar puše u leđa i moći ću izići odavde. Išao je u suprotnom smjeru od vjetra. Oko sebe mogao je vidjeti samo sjene obližnjih stabala i grmlje koje se kovitlalo u magli i snijegu. Svako toliko je hiroviti vjetar promijenio smjer. Uskoro je postalo očito da vjetar koji je kružio oko planinskih vrhova neće poslužiti kao kompas. Ali kako bi se ohrabrio i ostao smiren, Bill je glasno rekao: nisi se izgubio, znaš gdje si. Ali njegova je svijest dozivala njegovu glumu. Billy, znaš da si se izgubio. Odgovorio je sam sebi: ja? Ne ja. Ja se ne mogu izgubiti. Onda je došao do ogromnog panja za kojeg je znao da ga nije bio prošao. Počeo se tresti. Znoj mu je tekao niz lice. Nema potrebe da se više zavaravaš, pomislio je. Izgubio si se, priznaj to. Nije ga bolio udarac u ponos, nego veliki strah kojeg je osjećao zbog svoje žene i sina. Zaista sam izgubljen, rekao je sebi. Ne znam gdje je istok, a gdje je zapad. Morat ću se odlučiti za jedan smjer i ići ravno. Hodam u krug, zato ću krenuti u ovom smjeru. Odabravši nasunce smjer, počeo je hodati, obraćajući pozornost na nekoliko stabala koje je mogao vidjeti, pokušavajući hodati ravnom linijom od stabla do stabla. Dok je hodao, činilo mu se da čuje glas kako šapće: Gospod je naše utočište i snaga, pomoć u vrijeme nevolje. Bill je pomislio: sad sam poludio, čujem glasove. Nastavio je hodati. Usredotočio se što je više mogao na svoju misiju. Ponovno je čuo isto, malo glasnije nego prije: Gospod je naše utočište i snaga, pomoć u vrijeme nevolje. Bill je nastavio hodati. Vukao je svoju pušku i osjećao se jako umoran. Uporni glas je postajao glasniji: Gospod je naše utočište i snaga. Bill je zastao i glasno rekao: Gospode Isuse, ja sam se izgubio. Nemam kompas niti oznake, ali još uvijek imam tebe. Gospode, ja nisam dostojan živjeti, ali molim te, nemoj dopustiti da moja žena i sin umru. Zatim je ponovno čuo isti glas. Nije to bila njegova mašta, čuo ga je jasno u svojim ušima. Gospod je naše utočište i snaga, pomoć u vrijeme nevolje. Naslonio je pušku na stablo. Bill je skinuo svoj šešir, spustio ga na snijeg i kleknuo na njega. Gledajući prema gore, pomolio se: Nebeski oče, mislio sam da znam sve o šumama, ali sam bio u krivu. Znam da idem pogrešno, ali ne znam kamo se okrenuti. Bio sam takav halisavac. Zaslužio sam izgubiti se. Trebao sam ostati tamo danima i jesti dikobraze da preživim. Ali Gospode, moja jadna žena je nevina. Ona i moj sin će noćas umrijeti ako ne dođem tamo. Oče, skoro je pao mrak, a ja sam se izgubio. Potpuno izgubio. Molim te, pomozi mi. Budi moj kompas i moj vodič. Ustajući, otresao je snijeg sa svoje kape i zatim rekao: Gospode, vjerujem da je glas koji mi je šaptao bio tvoj glas. Vjerujem da je ovdje negdje anđeo Božji koji me prati kroz ovu šumu. Gospode, molim te za vodstvo. To je sve što mogu učiniti. Sada ću krenuti ovim putem. Počeo je ići u istom smjeru kao i prije.
Odjednom je osjetio ruku na ramenu kako ga povlači kao da ga pokušava zaustaviti. Prestrašen, Bill je okrenuo glavu kako bi pogledao i vidio tko je to. Čudno, nije bilo nikoga. Ali dok je gledao, magla se na trenutak razmakla i nakratko je iza sebe vidio Harikan planinu. To je bio put k sigurnosti, a on je išao u potpuno suprotnom smjeru. Imao je samo toliko vremena da se okrene i usmjeri prema planini prije nego se magla opet spustila. Podižući svoje ruke, Bill je povikao: "O veliki Jahve Bože, toliko si mi blizu da si stavio svoju ruku na moje rame. Uistinu si mi pomoć u vrijeme nevolje." Bill se penjao kroz magloviti sumrak što je više mogao ravno u smjeru planine Hariken, pazeći svaki trenutak da ne skrene. Na šumu se spustila noć. Bill je hodao s jednom rukom u zraku, držeći točno iznad svoje glave telefonsku žicu koja je išla od stabla do stabla 8 km uz planinu. Ako promaši te žice, on, njegova žena i sin će umrijeti. Sljedeća 3 sata je držao smjer. Ponekad se morao penjati preko malih litica. Snježni vjetar je prešao u mečavu. Vjetar je zavijao i kidao granje drveća. Bill je nosio pušku u jednoj ruci, a drugu je ruku držao iznad glave, dok mu ruka nije postala teška poput cijevi sačmarice. Tada bi zamijenio ruke, uvijek pazeći da se vrati nekoliko koraka nazad prije nego nastavi, kako bi bio siguran da nije promašio telefonski kabel tijekom zamjene ruku. Nekada bi rukom zapeo za nekakav objekt i povikao "evo ga", ali bi samo uhvatio granu drveta. Na kraju je jedva držao podignutom bilo koju ruku, ali jednu je morao držati. O tome ovise 3 života. Dotad je noć postala toliko mračna da je jedva vidio mečavu pred svojim licem. Postao je malodušan. Što ako je prošao udolinom gdje su se žice protezale od stabla do stabla iznad onoga što je mogao dotaknuti isprženom rukom? Ako se to dogodilo, onda im je suđeno. Ruka mu je udarila u nešto elastično. Spustio je ruku i prstima uhvatio tanku žicu. Pronašao ju je. Bio je spašen. Svi 3 su spašeni. Bill je bacio svoju pušku, skinuo šešir i zahvalio. O Bože, kakav je osjećaj biti nađen nakon što se izgubiš. Kako da ti ikad zahvalim? Dolje na kraju ove žice je sve u životu što držim dragim. Moja žena i moj sin. Ova telefonska žica će me voditi s planine. Neću pustiti ovu žicu za ništa na svijetu. Ali uistinu, Gospode Isuse, ti si moj vođa. Ja se namjeravam držati tebe ostatak mog života, jer znam da je na kraju toplina i sigurnost i počinak.